Sportluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Pozdrav svima i dobrodošli u današnji Poriluk. Danas mi je gošća Ana Smoljak, voditeljica Društva potrošačica. Ano, čao, jesi na liniji? Bog, tu sam. Danas smo uzeli jednu vruću temu, pričat ćemo o euru. Gdje su Ana pare? Jako dobro pitanje uz ovu inflaciju i uz sve para kod i nema. Ima iznad lonca svako jutro, odnosno svako popodne kad kuham ručak iznad lonca je puno pare. Ali nažalost nekako ne uspijem ju uhvatiti. Da, to sigurno. Ti si pripremila jedan okrugli stol koji je održan što euro donosi potrošačicama i potrošačima koji se desio u Kraljevici. Mi ćemo prepričati malo ljudima što je bilo koji nisu mogli doći na taj okrugli stol Društva potrošačica, da vidimo što je s tim famoznim eurom i što će nama po džepu udariti. Da, jutro smo organizirali okrugli stol u Kraljevici, zahvaljujući Primorsko-goranskoj županiji koja nam je to financirala i gradu Kraljevici koji su nam ustupili prostor u praktikumu da to održimo. Uz mene govornik je bio i Goran Jerac iz Zadruge za etično financiranje. Ja sam pretežno govorila o prednostima uvođenja eura, dok se Goran usmjerio na nedostatke uvođenja eura. Znači, dobar i loš policajac je bio? Recimo tako, ili mi smo htjeli baš ono okrugli stol da imamo samo jedno gledište, negdje imamo i drugo gledište, onako ono koji su nedostaci. Sviđa mi se, nažalost nisam mogao doći, pa ćeš ti meni sad to sve ispričati koji su prednosti i koji nedostaci. Jako dobro znaš da je euro zajednička valuta velikog dijela država članica Europske unije, jedan od glavnih simbola europske integracije. Evo, mi smo već nešto manje od 2 godine priključeni europskom tečajnom mehanizmu 2, kako bi uveli euro u Hrvatskoj. Cilj je bio da se euro uvede sa 1.1.2023. godine. Čudim, tu sam sad gore nadovezao na ovu našu inflaciju, koja je u veljači iznosila 6,3%, u ožujku je bila više od 8%, a da bi Hrvatska mogla ući u eurozonu, inflacija ne bi smjela biti veća od 5,76%. Pa je tu isto onako ono postavilo se pitanje hoće li nam Europska komisija ove godine donijeti odluku o zamjeni hrvatske kune sa eurom. A isto tako kao što je ovom pravite Zadruge za etično financiranje koja zagovara lokalne valute, on je pričao i o prednostima toga da mi zadržimo svoju kunu, što je nažalost nemoguća misija s obzirom da se mi pred ovim ugovorom o pristupanju Europskoj uniji 2013. godine obvezali da ćemo zamijeniti nacionalnu valutu sa eurom, čim se za to stvore svi preduvjeti. Ono što ja znam o tome je da je jedan od razloga za uvođenje eura podizanje šanse za privlačenje investicija, iako mi je to nategnut pojam, kao i povoljnija cijena zaduživanja. Znači, nismo dovoljno dužni, još ćemo se malo zadužiti. A ono što još znam i što je možda tvoj kolega pojasnio, pa ako si zapamtila ćeš ti meni prenet, nikada u povijesti u biti nije uspjela zajednička valuta zemljama sa zasebnim proračunima, tako da se nekako gleda sa skepsom da li će uopće euro opstati za 5 ili 10 godina, jer su prevelike razlike između država u standardu, u kulturi, u promišljanju. Da. Jedna od takvih potvrda je da je realna ta teorija je i Brexit. Da, upravo to, jer mi imamo jako velike BDP po državama članicama, i to je isto jedan od velikog nedostatka uvođenja eura. A ovo što si spomenuo za potrošače, najbolje da imaju kredit u valuti u kojoj primaju plaću. I moje mišljenje će u potrošači imati konkretne izravne i trajne koristi od uvođenja eura, jer će nestati valutni rizik kojim su oni izloženi, doći će do smanjenja kamatnih stopa i neće postati transakcijski troškovi, poput mjenjačkih troškova, a smanjit će se i prekogranična plaćanja. Tu će dobro biti osjetiti i ovi naši sugrađani koji se bave turizmom, iznajmljivanjem smještaja stranim turistima, jer neće više biti preračunavanja cijene, sve će biti u euro. Dobro. Euro onako ono, u teoriji pridonosi stabilnijim gospodarskim prilikama i rastu, većim investicijama i novim radnim mjestima. Ali to ono, mi imamo prevelike razlike između ovih 27 država članica, od kojih je 19 uvelo euro, ostale nisu uvele euro, mi imamo preveliki razlike u bruto domaćem proizvodu, tako da ono kad se sve to izbalansira,
može tu govoriti u pravu da nije treba li čekati sa eurom. Pa evo i moje skromno osobno mišljenje je tako koliko sam malo čitao i pratio. Čini mi se da kao prvo je veliki izdatak uopće ta promjena za trenutno stanje s obzirom na pandemiju, s obzirom na stanje u državi po pitanju financija, s obzirom na ono što je sve nestalo u nečim džepovima. Neko mi se čini da će ovo biti nekako zadnji čavao u lijes, što se kaže. Treba to sve promijeniti, odštampati, pa i spremiti, što mi baš nije jasno, spremiti tu staru valutu, znači negdje će oni to skladištiti, ako sam je ti govorio šta rekao o tome. Troškovi uvođenja evra su jednokratni i po veličini po važnosti relativno niski. Ovu staru valutu oni će to uništiti, tako da ono, slušajte sami nesamostalne monetarne politike zajedničkom evropskom monetarnom politikom za Hrvatsku će biti relativno mali. Jer je posao za aktivno korištenje monetarne tečajne politike odavno sušen. A troškovi za vladu i Hrvatsku narodnu banku su jednokratni. Tu se oni nose na prijenos sredstava Europske središnje banci i uplati u instrumente Europske unije za pomoć državama članicama euro područja. Onda sam ja krivo shvatio da će biti nešto skladišteno. A to ne znam, ja nisam tako shvatila da će ova valuta biti skladištena, ja sam shvatila da će biti uništena, sad ne znam, vidjet ćemo sad ću na kraju. S jedne strane bi mi to bilo logičnije, da. Dobro, možda sam krivo pročitao. Previše informacija, jednostavno čovjek to, ako se ne bavi time ozbiljno, zaista da radi na tome, jednostavno ne može pratiti sve informacije. Da, ma znam, evo, ono, za banke i državne institucije, poslodavce, oni će imati trošak pribavljanja novčanice i kovanica evra, to je uglavnom trošak za Središnju banku i Ministarstvo financija, a ostali će imati troškove prilagodbe bankomata, informatičkih i računovodstvenih sustava, tiskanje novih obrazaca ili cjenika u izvacima sa evrima, tako da je to stvarno jednokratni troškovi. To bi čak mogli izdvojiti povoljnu priliku koju bi mogli imati domaća poduzeća koja će ponuditi svoja softverska rješenja i tisak. Da, ono, evre ima i svoje prednosti i nedostataka, ovo se slažem i s ovom izgovoranom da možda nije trenutak da mi sad uvodimo euro s obzirom na ovu epidemiološku situaciju, na rat u Ukrajini, na ovu veliku inflaciju koja je bila preko 8% u ožujku ove godine, ali i zbog toga što su, na primjer, Slovenci obično 2 godine prije uvođenja evra, njihove potrošačke udruge su vršile analizu tržišta i edukacije potrošača. Ima li toga kod nas? Ne, to je nažalost kod nas izostalo. Potrošačke udruge su se počele baviti edukacijama o evru ove godine. Mi smo sad ovaj vikend svi imali edukativni video euro zamjenjuje kunu. Njega nam je također financirala Primorsko-goranska županija. Video smo svi imali na 3 od 4 jedinice lokalne samouprave u Gorskom kotaru s kojima imamo sporazum o suradnji. I ono, planiramo taj video u sljedećih mjesec i pol objaviti na našem YouTube kanalu kako bi sve ove stvari vezane uz euro bile dostupne što višem broju potrošača iz cijele Hrvatske. Sad ćemo krajem mjeseca gostovati u Čakovcu kod udruge Međimurski potrošač, gdje ćemo također reducirati potrošače u uvođenju evra, tako da bi nama kao potrošačkoj udruzi pasala prolongacija uvođenja evra kako bi dobili što više vremena da što bolje pripremimo potrošače na zamjenu hrvatske kune s evrom. Ne brini, imam feeling da će se to desiti. Mi ćemo sad jednu zasvirati, samo da ljudima kažem da ukoliko vas zanima ova tema i ukoliko vas zanima Društvo potrošačica i njihov YouTube kanal, ja ću sve sutra na poril.com zajedno s ovom emisijom koju ćete moći ponovo preslušati objaviti, pa ćete kliknuti na njihovu stranicu, učlanit se što nije puno za godinu i preplatiti se na njihov YouTube kanal da saznate više informacija. Idemo jednu zasvirati pa ćemo onda nastaviti. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Još uvijek smo u emisiji poriluk.com, isto imene web stranice, sa mnom je Ana Smoljak, voditeljica društva potrošačica. Ano, si tu? Jesam, tu sam. Ok, linija nam radi. Ono što danas pričamo je uvođenje eura i kako se to odrazuje na nas potrošače i smrtnike, što bi se reklo. Hoćemo li preživjeti to? Kao što sam prije ovog pauze spomenula, Slovenci su 2 godine prije uvođenja eura imali analizu tržišta. Njihove potrošačke udruge su pratile kretanje cijena. Kod nas je to izostalo. Kod nas se planira pratiti kretanje cijena tek u drugoj polovici ove godine, što je nažalost prekasno, jer u međuvremenu je bilo veliko divljanje
cijena. To sam baš htio reći, da, možda oni koji se bave time to ne prate, ali mi to pratimo. Ja vidim divljanje cijena trenutno zaista ono jako puno. Neke stvari su bile 10 kuna, sad su kao skonto sa 20 na 15. Sjećam se da je prije mjesec dana bilo 10. da... Ja sam pred jedno dva tjedna, nisam doma stigla do ručkovat, pa sam si kupila kruasan. Platila sam na 7 kuna i 60 lipa. A ne tako davno kruasan, i to prazan kruasan, je koštao 4,5 kune. Ovo trošak nafte i naftnih derivata jako utječe na ovo divljanje cijena, jer nafta je ulazna sirovina u većini industrija, a uz to ono, potrebna je za transport proizvoda do polica, odnosno krajnjeg kupca. Pa dobro, slažem se s tobom, ali djelomično. Znaš, evo, ja sam, kad si već kod kruasana, ja sam baš... dobio napad bjesnila prekjučer kad sam ja kupio kruasan, doduše malo posebno nije bio prazan kod tvoj. Prije sam ga plaćao 8 kuna, prije recimo 2-3 mjeseca, ne sjećam se točno, ali cirka 2-3 mjeseca, a jučer sam ga platio 14. Tako da ne znam ja koji je to benzin u tom kruasanu uračunat kad je došao na duplo. Znam, i to ono kad su Slovenci napravili jako pametno, oni su pratili cijene dvije godine prije uvođenja evra, što će reći da ako mi uvodimo euro sa 1.1.2023. godine, da su mi već trebali 1.1.2021. pratiti praćenje, kretanje cijena, jer to može biti posebno preračunato točan iznos kuna u euro, ali niko neće gledati šta se događalo u prethodnih mjeseci, koliko su cijene divljale porasle unatrag godinu dana prije. Ako se sjetiš i sa PDV-om su krenuli sa kampanjama mjesec dana prije, mi smo skinuli PDV. Kako su ga skinuli ako se nije skinuo realno? Da, to je isto. No, oni jesu skinuli PDV, a među vremenu je cijena proizvoda porasla i na kraju mi te PDV uopće nismo osjetili. Naravno da nismo. Trgovac ima pravo staviti cijenu koliko god hoćeš. Što se mene tiče, može staviti kruasan i 100 kuna. Ono što je na meni, da ga ja sutra neću kupiti. Tako da što se mene tiče, ne treba nikakva analiza tržišta. Ja pogledam, analiziram i kupim ili ne kupim. Doviđenja su što se mene tiče. Znam da, i tu se slažem s tobom, jer nažalost naše plaće, porast plaća ne prati stopu inflacije. Mi imamo puno veću inflaciju nego što imamo rast plaće. Automatski pada životni standard građana i građanki Republike Hrvatske. Pa nije samo zbog porasta plaća ili ne, jednostavno iz principa, kako bih rekao, neke stvari jednostavno možeš tolirati do neke mjere dok su logične, ako je nešto logično dizanje cijene ili nešto razumiješ da je to realno, ako je to duplo kao što sam rekao u ovom primjeru, onda zaista više nemamo šta pričati. Bez obzira imam li ja love za taj kruasan, jednostavno ga neću uzeti, to je to. Ajmo mi sad na jednu drugu stvar. Što će se desiti, kako će to izgledat kad budemo imali dvojne, trojne, četvoroslojne cijene, dođeš u dućan, ono više cijena neg proizvoda. Da, kako će se nonice snaći? Treba će im prevoditelj da uopće shvate koliko nešto košta. Da, znači, obveza dvojnog iskazivanja započinje prvi ponedjeljak u rujnu ove godine, te završava protekom 12 mjeseci datuma uvođenja evra. Tu ćemo uz cijenu u kunama imati cijenu u evrima, ali i fiksni tečaj konverzije po kojem je ta cijena preračunata. Već doslovno tri brojke pored jednog proizvoda plus ono što imamo već. To je potpuno bedasto. Neću sigurno ići s kalkulatorom po štandu i mjeriti da li su oni točno preračunali. Morat ću kampirati u dućanu onda. Biti će neki iznimke. Sad ću ti prvo reći ko je obavezan prilikom prodaje dvojno iskazivati. To su obveznici putem internet trgovine u poslovnim prostorijama, odnosno na robi ili prodajnom mjestu ili na cjeniku, ako se radi o uslugama, izvan poslovnih prostorija i ugovora na daljinu, putem telefona, tijekom provođenja promotivnih i marketinških aktivnosti. A tu postoji neke iznimke, to su ono totemi benzinskih postaja, prodaja putem automata, zaklonni, blagajni, samoposlužni uređaj za prodaju roba i usluga, povratna naknada na ambalaži, aparati za povrat ambalaže, kuponi za popuste, kuponi u vrijednosti vraćene robe, karte, ulaznice i još neki proizvodi. Da, dobro, to je teško sad i popamtiti, nije toliko bitno. Što kupac može, odnosno potrošač, što može, kako se može zaštititi, napraviti nešto ako primijeti nekakav problem u svemu tome? Trenutno je Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja raspisalo natječaj pod nazivom Tajni kupac, pa za to uvođenje evra.
To je po meni onako ono previše posla za premalo iznosa, mi kao društvo potrošača na taj natječaj nećemo ići i u tom mjestu nisu definitivno fitno definirali po kome se obratiti. Mi kao udruga zaštite potrošača trebali s kalkulatorom preračunavati jer trgovac dobro preračunao cijene, ali nigdje nije navedeno kome se obratiti, inače se to obraća državnom inspektoratu. Ako oni budu zatrpani, pitanje kad će oni uopće. Da, tu u tvom dopisu se kaže da možemo nekog za nešto i tužiti, ali samo ne zanima kojem to sudu. I kad će taj sud na to odgovoriti, tako su pretrpani. Da, i onako, tako da to ono, to će potrajati dugo, tako da bi to jedino onako ono savjetovala potrošačima, s obzirom da oni na računu moraju imati dvojno iskazano kupanice se na računu i da ako plaćaju sa gotovinom, da ipak malo tu pripate, najbolje će sami sebe zaštititi. Recimo tijekom razdoblja dvojnog opticaja primatelj plaćanja njima može dio novca vratiti u kunama, dio u evrima, znači ne mora vratiti sve u evrima, ono spočetno je da vrati sve u evrima, ako iz objektivnog razloga nije u mogućnosti iznos vratiti u gotovom novcu evra, on može vratiti dio u gotovom novcu evra, dio u gotovom novcu kuna ili može vratiti sve u kunama, tako da će tu isto nastati kao ako se bude plaćalo u tom dvojnom, u razdoblju dvojnog opticaja sa gotovinom u tom preračunavanju i vraćanju ostatka i svega. Meni se, Ana moja, čini da se nama priprema još jedan veliki kaos i da će tu biti prostora za manipulaciju koliko god hoćeš. Nažalost, kasnimo sa tim edukacijama, sa svime, tako da kaos će definitivno biti. Građani ne znaju gdje ćemo zamijeniti gotov novac kuna, gotov novac evra, pod kojim uvjetima, do kojeg vremenskog ograničenja, koliko novčanica kuna, koliko novčanica evra u jednoj transakciji, sve su to još nepoznanice za građane. Za mene osobno niste, sam već tijekom ova dva mjeseca imala nekoliko radionica, edukacije na temu evra. Pa evo, kažem ti, da, priprema se kaos, bio educiran, needuciran, ne znam da li je ovo najvažnija stvar u životu u kojeg se ja trebam ili bilo koji potrošač educirati, ili bilo koji čovjek, ima puno važnih stvari u životu, zaista mi ovo nije trebalo. Ja ću sad jednu zasvirat u ime toga i onda ćemo te predstaviti, tebe i udrugu u trećem bloku. Sad si me totalno izbedirala. Sorry. Nema veze, zezam se. Porluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer. Još uvijek smo u emisiji Porluk.com, evo Ana me u prošloj ovoj izbedirala u prošlom dijelu emisije, ali evo, kao što sam joj rekao, dok ste slušali glazbu, ja sam već kuhan i pečen u tome, ne možeš mene izbedirat. Ja kad god padnem, okrenem se na onu namazanu stranu, jer sam sa svih strana namazan već. Sa svim mastima. Sad ćemo, to nam je jedina ovoga šansa da preživimo. Ano, gdje smo mi stali? Možda bi bilo dobro da se okanemo ovih čorajih poslala i da kažemo što lijepo radi, koje je to u stvari društvo potrošačica, što lijepo rade cure tamo i kako se možemo mi malo obratiti vama i pratiti vaš rad. Društvo potrošačica je udruga za zaštitu potrošačica i potrošača Hrvatske. Osnovana sredinom 2018. godine. Primarni cilj djelovanja nam je edukacija i informiranje potrošača o njihovim pravima, ali i obvezama. Trenutno u provedi imamo nekoliko projekata. Jutro smo imali okrugli stol što Evro donosi potrošačicama, zahvaljujući Primorsko-goranskoj županiji. Primorsko-goranska županija nam financira i edukativni video Evro zamjenjuje kunu, koji ćemo do sredine lipnja ove godine objaviti na našem YouTube kanalu. Tamo imamo i puno drugih edukativnih videa koje potrošači mogu pogledati kako bi se informirali. Financira nam i newsletter društva potrošačica. Svaki mjesec ove godine ćemo objaviti jedan newsletter. Idući nam je u planu, idući tjedan da objavimo i ovaj newsletter će biti fokusiran na euro. Evo samo da kažem, Ana, kad smo već kod newslettera, da odmah kažem ljudima, ovu emisiju ću staviti noćas, sutra ćete već imati na poruk.com stranici, imat ćete kompletno linkove na potrošačicu, na društvo potrošačica, gdje ćete se moći pretplatiti na YouTube kanal i na ovaj newsletter i učlaniti se i na taj način sudjelovati u radu društva potrošačica. Nije skupo članarina, vrlo je jeftina. Ne, članarina je 120 kuna godišnje, vrijedi od datuma uplate. Toliko vam ukradu u mjesec dana u dućanu, vjerujte mi. Da.
će oko uz te projekte koje nam financira Primorsko-goranska županija, trenutno imamo u provedbi i dva USF projekta. Koristi se stavljamo na projektu izgradnja kapaciteta za provedbu prioritetne politike Europske unije zaštite potrošača u Hrvatskoj. Taj projekt provodimo u partnerstvu sa Udrugom za pravnu pomoć i Centrom za edukaciju i formiranje potrošača. Vrijednost projekta je oko 490 tisuća kuna, sufinanciranje iz Europskog socijalnog fonda i od Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. U sklopu projekta provodimo tri aktivnosti. Druga aktivnost je zanimljiva mladima. Trenutno smo proveli već dva turnusa radionica. Idući turnus radionica ćemo održati početkom lipnja u Vrbovskom ili Moravicama. Tako da svi koji ste između 15 i 29 godina, pratite našu web stranicu i informirajte se o točnom terminu održavanja radionica. Radionice su edukativne, zanimljive, sastoje se od cjeloživotnog učenja, samozapošljavanja i predstavi se poslodavcu. To smo skučili da je to nešto što je mladima jako bitno i važno. A recimo, imaš li nešto o freelancanju, s obzirom da dosta mladih ne zanima da se predstavi poslodavcu jer žele svoj poslodavac biti? Pa, imamo, znači imamo radionice samozapošljavanje. Aha, dobro, sorry, prespavao sam tvoju rečenicu. Znači imamo radionicu cjeloživotno učenje, samozapošljavanje i predstavi se poslodavcu, tako da svako može izabrati. Ok, sorry. Za sebe. Dobro, Ano. Evo, mi polako nam curi vrijeme emisije. Što ćemo reći ljudima za današnji kraj, za danas, za kraj emisije? Kakvu poruku imaš? Educirajte se, informirajte se, samo educirani potrošač je zaštićeni potrošač. Referirala bi se na John F. Kennedy-a koji je još pred pola stoljeća izjavio svi mi smo potrošači, na koje utječe svaka gospodarska odluka, tako ono, educirajte se, zaštitite se. Dobro, ali potrošači, ne samo da na nas utiče odluka, nego i mi možemo odlučiti, kao što sam ja prije rekao, sa odlukom da nešto hoću kupiti ili neću kupiti, ja sam s tim odlučio što će biti na polici i po kojoj cijeni, ne možda u istom času, ali vremenom sigurno. Sigurno, da, to, potrošači su regulatori tržišta i mi to sebi moramo osvijestiti. Tako je, ono što se ne traži neće biti na policama, pa isto tako vrijedi i za ovo kad smo prošli, u prošloj emisiji smo pričali o nekim stvarima koje su recimo loše kvalitete ili su krivo naznačene na etiketi. Znači ukoliko to ne uzimamo, to jednostavno neće biti na polici. Ana, hvala ti na gostovanju u emisiji, uvijek si dobrodošla, kad god imate nešto slobodno me nazovi pa ćemo naći neki termin za tebe. Pozdravi svoje kolegice i želim ti uspješan rad i dalje. Hvala tebi na pozivu, lijep pozdrav slušateljima. Ćao. Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer. Dnevna doza pozitive. Poruk.com. Svakog ponedjeljka uvečer. Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer.